Došao je nama u posjet vošingtonski izaslanik koji se bavi židovskim pitanjima, holokausta, imovine i tako dalje. I baš ga pošalju kuće suza neg na oko kod Njonje. Njonju se prije toga svađao sa hrvatskim židovima oko Blajburga da treba nacifašističkim državama raditi komemoracije, što ne radi ni jedan predsjednik parlamenta u Europi, ali eto Njonjo to radi. Ja bi zapravo Njonji preporučio da on se drži svoje građevinske struke, maltera, mistrije, a ne povijesti. Evo ja ću ga naučiti povijesti. Zarobljeni njemački nacifašistički vojnici su poslije Drugog svjetskog rata po kazni radili u rudniku Labin i Raša. I tamo se dogodila strašna nesreća u rudniku, izginuli su ti Njemci. Tadašnje jugoslavenske vlasti niti riječi o tome nisu rekli. Pa evo prilike Njonji, s obzirom da su to ljudi koji nisu nigdje osuđeni, da se i njima komemorira. Da se svim nacifašističkim žrtvama komemorira. Da nam država bude samo komemoracija velika nacifašističkim žrtvama. Da se vratimo na Židova, on je hladno rekao da u Hrvatskoj zaista forsiraju nacifašizam. Njonji i Plenkiju na veliku čast.